August Šenoa Čuvaj se senjske ruke 11. poglavlje Već se je hvatao sumrak, more bjaše mirno kao mlijeko, po sjajnoj glačini žarila se večernja rumen, a u pol kristalnoga neba trhtahu majušne zvijezde. Nad gradom senjem sterao se mir, mir bolesnika komu je duša na jeziku. Na kraj male uličice u zaklonu, blizu trga, stajaše kuća uska, nevelika, u koju se od ulice uzlazilo hodnikoma stube, ili, kako se veli, palaturom, a do zemlje vidio si vrata konobe, gdje se vino čuva. U nekoj sobici te kuće sjeđaše na šarenoj škrinji mlada žena, moleći Boga, a na licima vidio si trag teških suza. Soba bijaše ne prazna, samo je bilo opaziti dvije visoke postelje, a na zidu slika bogorodice. Ta soba bijaše stan Vojvode Orlovića, ta ženska bijaše dume orlovička, mlada žena junačkog Vojvode. Netko zakuca na vratima, žena se trznu, lecnu, u sobu zatisnu glavu baka. Dume, šapnu žena, dume, dobro večer. Da, Bog da, odgovori dume, šta vi tu susjedom? Skočila sam k vama, nastavi stara, hoću da spržim malo ribice pa valja da se vratim. Dume, pomoze vam majka boža trsatska, zlo ide na vas, čuvajte glavu. Zlo? Što bi još gorejeg biti moglo? Bez muža stojim kao barka na burim. Da ne može gore, I kako? Ima tu sinju neki mlečić Vitorio. Vitorio, skoči Dume, problijediv i uhvativ držak noža za pojasom. Vitorio, Evo vidite, Dume, samo da mi se ne prižgu ribice. Da, da, Vitorio, reče mi kuma Magdalena da je pričuhnula dvije, tri besjede od vojnika da se Vitorio spravlja na vas. Čuvajte glavu, zla su vremena, ali psst, ja, ja sam to samo čula. Laku noć, Dume, laku noć. Stišćući čvrsto držak noža, hodaše mlada žena nemirno po sobim. Prsio je se nadimahu silovito, oči plamčahu kao da su od vrućice. Napokon kleknu, sklopiv ruke pred bogorodicu i moljaše svom dušom i plakaše svim srcem. Vrata zaškrinuše, noćni dah utrnu svjetiljku. Dume, šapnu netko na otvorena vrata. Pomozi Isuse, vrisnu žena skoči na noge i opazi pred sobom vojnika, komu se kaciga ljeskala o mjesečinim. Dume, viknu čovjek glasnije zatvori vrata, baci kacigu. Dume, slatka ženo, raširi ruke prema mladoj ženim. Pritisnu v ruku na čelo, stvori se dume kamenom, ali za tren poleti čovjeku na grudi kličući. Jurišo, Jurišo, o moj, moj Jurišo, moj dragane, moj dane, ti si, ti si, ti, o, hvala ti veliki Božem. Što mu je snažna ruka dala, privinu junak ženu na svoje srce, što mu je srce dalo, sastavi usta sa usnama milovanja svoga, a iz oka kanomu mu kaplja na bijeloj od čelo, kaplja kao žarkog vožđem. Dragane, reci poboga, zapita dume, uhvati v rukama lice, kako si došao, kako je to na tebi odjelom? Čuh od grobara da je Vitoriju senju i za tebe da se zlo misli, jestu senju, zadrhta dumem. Glava mi je pucala, srce kipjelo. Prije nekoliko dana uhvati smo u šumi pjena draguna. Njegovo dijelo na vukoh da mogu slobodno od rabatine straže u grad. Zar sam smio pod svojim licem doći jamo gdje čekaju vješala? Uđo u grad, evo me. Ali šta je to, soba prazna? Sve mi odniješe rabatini vojnici jer da je to ukradeno blago. O Boži grome, lopi se vojvoda šakom u čelo, kakva li kuga dođe na naš rod. O, da sve znadeš, da si čuo za bjednog kneza, sve znam, odvrati junak, spustiv v glavu. Bjedna klaro, jadni danečiću, no ti, ti pođi k njima, ti u ovoj kući ne smiješ boraviti sama. A ti, ozorik braći u goru, ali ako te prepoznadu, Bože veliki, Bože moj, zajeca žena, ako Čuj, tko ti reče da je Vitorio ovdje? Krobar, A njemu? Ne znam. Netko pokuca. Vojvoda stisnu za vrata. Tko je? Zapita Duma. Ja sam Homolić je fran, Ozva se glas dječaka. Evo, Dume, listić za vas. Šena otvori vrata i uze dječaku pismo. Laku noć, vikne mali i odletim. Zapali svijeću da ključaj vrata, da vidimo progovori Orlović. Žena učini, a on uzije čitati listić. Čestita, gospođo, od hrvatskog časnika saznao sam ja će Orlović doći večeras u grad. Rabata zna za to, zatvorit će vrata, uhvatit će vam muža. Čuvajte ga, pozdravlja vas Danilo Barbom. Vojvoda problidi. Neka dođu skupo, će mi platiti glavu. Šuti, prestravi se dume. Mnogo ih je ubićete, a ja, Bože, Bože, sad mogu doći, jao, jao, što ću, nevoljna, pjedovaše žena, ali u jedan put sun uviz. Dođi sa mnom, uzmi kacigu. Nehotice, pođe Orlović sa ženom i sobe. U hodniku otvori dume niska vratašca i držeći svjetiljku uđe u otvor, muž za njom. Lagano spusti se žena niz ljestve u pivnicu. Dođi, Jurišo, šapnu ona dršćućem dođuši do tlam u niskoj presvođenoj konobi stojahu bačve sanduci, a u kutu prazan badanj. Žena odmaknu badanj, a pod njim zinu u zemlji duboka rupa. Muž se začudi, a ona mahnu mu prstom reče Vidiš to, iskopah toču da se zlo sprema uskocima, da sakrijem naše siromaštvo i tebe. Što ima smo vrijedna sakrih, sad ću sakriti najvrijednije. Uđi, Jurišo. Ja, junak, uzvrti se vojnik. Molim te, mene radi, zamoli blagim glasom žena. Juriša skoči u rupu, a Dume, tresući se kao šiba, turnu prazni badanj na starom mjesto i popjev se iz konobe na hodnik, zatvori vratašca. Za jednu uru sastaše se za čoškom Orovićeve kuće dva čovjeka. Poručniče, sad je hora da povučemo mrežu, izbijeli Bogdanić zube. A znaš li sigurno da je unišao? zapita kapogrosom ne fali, ode mu glava. Poručnik zađe u bližnju ulicu. Samalo se povrati, a uz njega sijevalo mjesecu 20 mušketirskih kaciga. Deset momaka ostaće na ulici, zapovedi poručnik. Pripravite puške, ostali neka pretraže kuću od krova do zemlje. Pripravite puške, bez krvi neće biti jer je junak. Zastavnik Olcinger naprijed mušketiri popiše se brzim korakom u stube, a pred njima dugački zastavnik noseći baklju ljevicom. Otvori, grmio je časnik dok Bogdanić i poručnik čekahu na ulici. Tko je? Odgovori ženski glas. Otvori u ime gospodina generala Rabate, viknu Holzinger i rastreska u kundacima vrata provali ljuta mu četa sobom. Sred sobe stajaše dume, kroznica je tresla, vojnici uzmakoše Gdje je Orlović? Kriknu časnik. Juriša, valjda u gore. Ne šarajte, tu je u kući, gdje? U taj par pojavi se kapogrosom. Tu, isto li poludjeli? Odvrati dume na oko mirna Pretražite kuću, naredi poručnik. Četa se raziđe bukom po kućem. Dugim mačem probode zastavnik postelje, izbaci posteljinu u prevranu škrinju, ništa. A dume stajaše mirna. Mušketiri se povratiše. Orloviću ni traga. A dume stajaše mirno gledajući poručnika. Korpo di bako. Lupnu ka pogrosu nogom. Eto nas prevari pjenica Bogdanić. Gdje je Orlović? Otresne se na uskoka koji se je došuljao bio. U kući je. Odvrati uskok, zabodavši svoje oči u dumu, ali ona stajaše mirnom. Poručniče, Doleti jedan karlovački pješak, što tu tražite? Orlović vele da se je zavukao u jednu kuću pokraj mora, tako viču po gradu. Naprijed momci, onamo. Trgnu ka pogrosu svoj mači, pojuri s četom put mora. Dume uzdahnu. Stante, kriknu Bogdanić na ulici. Eto konobe, pretražite je, u njoj vam je. Dume uhvati se za srce. Mušketiri razbiše pivnici vrata, provaliv u nju dignu zastavnik zubljum. Ništa, grom i pakao, rasrdi se poručnik. Čekajte, nasmija se Bogdanić, da vidimo. I pođe od bačve do bačve, svaku prevale, svaka prazna. Dođe do badnja, zaviri unj. Ništa, zaškrenu zubima, ode četrdeset se kinam. Naprijed, mušketiri, dignu ka mač. Prema moru, a ti, huljo, platit ćeš mi četa koracaše hrlim korakom prema moru. Pubanj udaraše muklo, škadron konjanika poleti munjimice iz kaštela. Sva vojska krenula k moru da pretraži sve kuće, crkve, samostane, da nađe zlotvora Orlovića. Ali u malenoj sobi klečaše dume uzdignutih ruku, šapćući kroz suze radosnice. Bože moj, spasitelju moj, velik si, milostiv si, hvala ti, slava ti. Ulica osta pusta, mjesečina sterala se taracom. Sred ulice staješe Bogdanić, kušajući palcem goli nož šapnu. I opet je jurišao kući, ne puštam četrdeset kina. Lagano zavuče se uskok za čošak i tu se zgurim. Zamalo pojavi se na pragu konobe dragom pod kacigom. Orlović ozirnuv se dva, tri puta pođe dalje prema čošku. Da zakrene, ali iz čoška zabljesnu nož juriša klonu, ali u hip samahnu šakom i udrim, a pred njim ležaše omamljen Bogdanić. Huljo, zaboravi da imam košulju od kvozdene žice. U jedan mah strgnu vojvoda sa uskoka dugi pojas. Razderav ga u dvoje, zaveže izdajci usta, sveza mu noge i ruke pojasom. Brzo naprti uskoka na leđa, uhvati nož zubima i ovako pohrli put gradskoga zida do veljih vrata tu se uspinjahu uza zid trvne stube. Vojvoda se popne uz njih. Sad stajaši na zidu, ali o mjesecu sjevne puška stražani nam. Stoj! Zagrmi straža i napere puškom. Kao munja okrenu se Vojvoda, držeći svezanog uskoka prema straži u zraku ljevicom, prevezujući uže uz gvozden klinu zidu. Puška planu, Bogdanić zaruknu ritnu se u zraku, pogodi ga zrnu ramem. Mušketir poleti prema bjeguncima, ali vojvoda šinu uvis, dignu uskoka i tresnu njime vojnika. Stražar Zatetura i on i uskok suknuše u dubinu, a vojvoda, uhvativ konopac, spusti se kao zmijan iz uže i nestaga u gorum. Još se orela bubnjava, još se čuo korak pješadije i topot konja, i mir, tihi gluhi mir. Drugoga jutra nađoše pod gradskim zidom razmravljene ostatke stražanina i uskoka Bogdanića.